Novim i svježim asfaltom, kako hijerarhija i nalaže pred kamerama, prvi su prošetali predstavnici gradske uprave. Gradonačelnik Radić zadovoljan je završenim radovima koje izvela gradska tvrtka Unikom. Prometna Riječka ulica, kojom se često krati put do Vukovarske kada je crveno ili zastoj Hutlerovoj, dočekala je svoju zasluženu obnovu. Neki mjesec dana smo imali radove u Riječkoj ulici, 300 metara pune širine, 5,5 metara kolnika i 300 metara nogostupa sa rubnjacima. Moram pomenuti da smo tu i napravili oborinsku odvodnju, odnosno 160 metara ovih betonskih rigola, odnosno kanalica. Stanari također zadovoljni, zahvalni gradu, a najviše radnicima koji su, kaže Žaneta, morali raditi po vrućinama. Cesta je bila puna rupa, devastirana i ovo je prekrasno onako. Probudit se ujutro, izići na ulicu i ugledati tako krasnu cestu koja je stvarno lijepo rekonstruirana i nogostup i sve. Mještani također kažu kako bi bilo dobro napraviti nekakav prijelaz preko pruge, no iz grada su ih podsjetili kako je to nadležnost Hrvatskih željeznica, koje su dodaju upoznate s tim problemom, kao i s problemom starih tračnica koje se više ne koriste, a koje bi u gradskoj upravi rado maknuli. No zato su u Donjem gradu najavili nove investicije. Sa zadovoljstvom mogu najaviti da ćemo ove godine napraviti i moderno dječje igralište u Donjem gradu na Trgu bana Josipa Jelačića, slično kao ono na Sjenjaku koje je uistinu dobro posjećeno na zadovoljstvo i djece i roditelja. Tijekom 2024. godine ćemo spojiti promenadu, čime će se ostvariti stoljetni san Osječana da će Gornji i Donji grad biti povezani promenadom. To je zajednički projekt Hrvatskih voda i grada Osijeka. Govorimo o vrijednosti investicije oko 13 milijuna eura. Uz promenadu u Donjem gradu uskoro bi se trebao napraviti park za pse, kaže gradonačelnika, najavljeno je proširenje osnovne škole Jagoda Truhelka. Napravili smo projektnu dokumentaciju za proširenje 6 učionica, blagovaonice i kuhinje. Trenutno se radi rekonstrukcija nogostupa na vijencu Murse, koja je bio uistinu u vrlo lošem stanju i gdje su se vozilo i vozilima, što ćemo evo u suradnji sa svim predstavnicima stanara je dogovoreno da se tamo odsad više neće moći ulaziti vozilima. Evo tu dajemo nekakvu veću komociju našim sugrađanima. Istovremeno radi se na, ajde reći, ušminkavanju ili uređenju igrališta. Želim apelirati evo na sve naše sugrađane u Donjem gradu da imaju od 8 sati ujutro do 4 sata otvorenu gradsku četvrt na Trgu bana Jelačića i da sve svoje probleme svaki dan mogu tamo prijaviti i ja obećavam da će vijećnici u gradskoj četvrti sigurno svaki problem razmotriti i nastojati ga u što kraćem vremenu i riješiti. A netom završeni radovi u Riječkoj ulici gradsku su blagajnu koštali 100 000 eura i završeni su u mjesec dana.